Zdravo i dobrodošli u naš novi video. Da li ste i vi jedni od nas koji muče bubuljice na bradi? Taman očistimo lice, bude sve super, bez ikakvih nepravilnosti i onda se pojavi ta ne tako draga bubuljica na bradi i onda usledi ono čuveno zašto baš sad kad moram da idem na taj i taj događaj, kad je taj i taj dan. A sad ću vam ispričati i zašto je to tako povezano i pomoći ću vam da se rešite tih bubuljica. Ja sam imala problem sa hormonskim disbalansom i nema veze što mi je ishrana bila super ili što sam šminku nosila minimalno. Prosto ja ni sad nemam šminku, ništa osim maskare, ali taj hormonski disbalans mi je doslovno uništavao lice. Ovaj predeo baš oko usta, bradu i krenulo je i na vrat i sva sreća pa sam ja u pravo vreme htjela da se pozabavim tim problemom i sa pravim proizvodima, tačnije sa aknolin tretmanom o kom do sutra mogu da vam pričam, ne brinite neću, ali ću vam posle reći nešto osnovno o njemu i pokazat ću vam svoju rutinu i kako sam se ja rešila tih starih bubuljica i kako sam sprečila nastanak novih. I sad ću vam negde približiti taj pojam bubuljica na bradi. Za bubuljice na bradi najviše su zaslužni stres i manji ili veći disbalans u radu hormona. Jer baš zato sam pomenula pred neki događaj, obično tad uslede euforija i stres i eto nam ne tako drage drugarice. Također u posljednje vreme i maske su zaslužne za nepravilnosti na bradi, sam njihov materijal ne prija kože lica, a tek disanje u nju i taj vruć vazduh, ali šta još može da doprinese nastanku bubuljica na bradi? Naravno, ako vam je masan ili kombinovan tip kože, znate i sami kakve muke mučite sa bubuljicama, mitiserima ili aknama. Neodgovarajući proizvodi i neodgovarajuće nega također. Preterano nošenje šminke, menopauza, loša ishrana, ciklus, genetika, policistični jajnici. Naravno, žene imaju veće i češće probleme sa pojavom akni, mitisera i bubuljica na bradi u odnosu na muškarce. Svakako, i žene i muškarci niste sami u ovoj situaciji. Ja sam bila na istom mestu, a sada ću vam pomoći da se rešite tih nepravilnosti. Počinjemo od rutine umivanja mlakom vodom, ovo je moja noćna rutina. Prvo lijepo pokvasite lice mlakom vodom, nakon umivanja samom vodom koristite blagu umivalicu koja je baš za vaš tip kože i masirajte lice 30 do 45 sekundi i posebno područja sa bubuljicama, aknama ili mitiserima. Nakon toga opet isperite lice mlakom vodom i osušite peškirom samo tapkanjem, nikako nemojte vući preko lica peškir. Nakon umivanja nanosim aknolin losjon koji divno očisti kožu i to ćete vidjeti. Na tufer stavim par kapi losjona i kružnim pokretima čistim kožu. Aknolin losjon dubinski čisti pore, uklanja višak sebuma i nečistoća i sužava pore, smanjuje pojave nepravilnosti poput akni, bubuljica i mitisera. Zatim 2 puta nedeljno koristite peeling, hemijski ili mehanički nije bitno, ali morate biti pažljivi sa oba. Ja koristim hemijski peeling koji se utrlja lagano sve dok se ne osuši na licu i ne ispira se. Peeling je bitan jer dubinski čisti kožu od nečistoća i mrtvih ćelija kože. Za kraj koristim aknolin gel koji je odličan za kožu sklonu malo prepomenutim nepravilnostima, također umiruje kožu, osvježava je i neguje. Na sajtu aknolin.com možete vidjeti sve o ovim fantastičnim proizvodima koji će negovati vašu kožu na način koji ona zaslužuje. Ja sad na primjer imam, evo vidite, ostale su mi, to je ravno, to je samo boja, ostala mi je hiperpigmentacija nakon ove bubuljice jer meni ostane tako mjesec, možda i 2 ta boja nakon bubuljice jer mi je koža izuzetno osjetljiva i onda se vidi svaka promjena na njoj. Gdje god je iskoči bubuljica, nakon mjesec dana vi možete vidjeti trag od te bubuljice. To isto može da se riješi, ali ja rešavam, samo što je moja koža toliko osjetljiva i prosto ne može na vrijeme da se to skloni. Morate biti uporni u ovakvim situacijama. Ja razumem da možda negde ne volite tu reč upornost u ovakvim situacijama, ali to je nešto što prosto morate uraditi da bi dobili lice kako vi želite, tačnije tako negovano lice. Svi mi želimo negovano i lepo lice preko noći, iako znamo da to tako ne može. Svakom proizvodu je potrebno 28 dana da pokaže svoje pravo dejstvo. Za tih 28 dana vama može da iskoči još dosta bubuljica ili da se iščisti lice skroz, kako god, šta god od ta dva da bude. Vi morate nastaviti, mislim treba da nastavite do 28. dana, tačnije do skoro tih mjesec dana da bi vidjeli pravi rezultat tog proizvoda. Ako negdje lice krene da menja boju, tačnije ako krene sa crvenilom, možda peče dok nanosite taj proizvod ili jednostavno počne da se ljušti lice, onda je to znak da treba da prestanete. Ne čekajte 28. dan, ne čekajte ni jedan dan više, prosto ako krenu neke takve pojave, onda prestanite sa upotrebom toga jer jednostavno nešto ima u sastavu tog proizvoda što vama ne odgovara. I kad smo već kod sastava, treba da kupujete proizvode koji odgovaraju vašem tipu kože. Znači, ok, šta piše na prednjoj strani proizvoda, uvek, ali uvek okrenite i pogledajte zadnju stranu. Negde ne morate vi biti sad ekspert za te sastave i sve to, samo negde treba da vidite da li se u tom proizvodu nalazi nešto što vama možda pomogne ako vam je masna koža ili ako vam je suva koža ili ako vam treba neka hidratacija posebna ili ako vam treba nešto da vam zategne kožu lica. Prosto morate to tražiti u proizvodu. Svašta će pisati na prednjoj strani, može pisati da je za masnu kožu, a vi okrenete i nema apsolutno ni jedan sastojak koji bi pomogao u korigovanju tog sebuma, tako da kažem. Kao na primjer što u aknolin proizvodu imamo ulje čajevca i to ulje čajevca pomaže da se koža dubinski iščisti i reguliše pojavu sebuma. Tako da to je nešto, ne kažem sad da vi tačno morate tražiti ulje čajevca u nekom proizvodu, već nešto što može da vam pomogne za taj vaš problem, koji god je vaš problem sa licem koji vi hoćete da rešite. I devojke koje nose šminku svakog dana, nebitno i da ne nosite šminku svakog dana, molim vas nemojte koristiti maramice za skidanje šminke jer one samo razmažu tu šminku po vašem licu i mislite wow, pogledaj, skinula sam, nisi skinula zato što je to samo razmazalo malo tu šminku po tvom licu, ostalo na maramici. Da uzmeš običnu maramicu i da isto to uradiš, isto će ostati jer ti ona skinula šminku, naravno da nije. Micelarna voda za skidanje šminke je zakon. Prvo skinite šminku micelarnom vodom i nakon toga tretirajte svoje lice na način na koji vama odgovara. Znači uvek, ali uvek, svako veče skidajte šminku ukoliko nosite. Nema potrebe da koristite micelarnu vodu ako niste tog dana stavljali ništa od šminke. Ja na primjer svakog dana nosim samo maskaru i uveče micelarna voda, znači ne po celom licu nego samo za maskaru. To je to. Ništa nije komplikovano, a vidjet ćete kad budete počeli to radite, ako ne radite sada, da će vam se lice toliko poboljšati i sama struktura kože i te bubuljice, bilo na bradi, bilo gdje da su, će vam se iščistiti. Jer dok spavate sa šminkom na svom licu, koža se zapuši, pore se zapuše, sebum dolazi na tu zapušenu poru, ne može da izađe na površinu i naravno da se stvara sve to nebitno šta god da je, bubuljice, akne, mitiseri, sve se to stvara na licu, a to je samo zbog te vaše greške što ne skidate šminku lepo pred spavanje. Na sajtu Minut za mene možete pogledati još neke naše savete za vas kako da se rešite ovih malih napasti. Nadam se da vam se svideo današnji video, da vam je bio koristan i da ste uživali. Ako jeste, lajkujte ga i subscribeujte se na naš YouTube kanal Minut za mene i čitajte istoimeni sajt. U komentarima nam uvek možete pisati vaše iskustva i pitanja i kliknite na zvonce da dobijete notifikaciju svaki put kad mi objavimo video, a mi se vidimo uskoro sa novom temom.